I riječ tijelom postade i nastani se među nama. I vidjesmo njegovu slavu, slavu koju ima kao jedinorođena Boži sin kod oca. Riječ Božja koja je Bog, koja je sin Boži prije svih vjekova, koja je rođena od oca prije svih vjekova, postala je tijelom, znači Bog svemogući, Bog neizrecivi, Bog vječni, uzeo je ovo konačno, ovo materijalno ljudsko tijelo, da ga pobožanstveni. Riječ se kaže na grčkom logos. U grčkom jeziku na kojem je pisan Novi Zavjet, Evanđelje po Ivanu, govori se, dakle, umjesto riječi oni kažu logos. Logos znači ne samo riječ, kako kaže Sveti Augustin, nego znači i razum, znači i obrazloženje svega. Logos znači ujedno i smisao svega, osmišljenje svega. Jer on je osmislio svemir, kako kaže Sveti Augustin, on je arhitekt svemira. On je onaj demiurg, arhitekt svemira. On je ona mudrost očeva koja je sve isplanirala. Otac je stvoritelj zajedno sa svojim sinom i Duhom Svetim. Taj Bog neizrecivi, od kojeg mi samo vidimo, čije stvorenje mi vidimo samo jedan dijelić, kako piše u knjizi Sirahovoj u Starom Zavjetu, kaže, ovo što mi vidimo, to je dijelić dijela njegovih, od kojih samo slabu jeku mi čujemo, a tko će shvatiti grom moći njegove, tako piše. Tko će shvatiti grom moći njegove? Znači, to što vidimo je nešto neizrecivo, veliko, silno, a to je tek dijelić dijela njegovih. Zamislite moć Božju. Zamislite što Bog može za nas učiniti ako ga mi ljubimo, kolika je njegova moć, kolika je njegova snaga, ali iznad svega kolika je njegova ljubav, kolika je njegova dobrohotnost. Zato Sveti Pavao kaže da se pojavila u Kristu dobrohotnost i čovjekoljublje spasitelja našega Boga. Znači, Bog je sama dobrohotnost, on dobro hoće, dobro želi. Svima koji ga ljube, svima koji se ufaju, svima koji to vjeruju, svima koji očekuju od njega prekrasne stvari, on to i čini, zato što on nikada ne iznevjeruje, nada ne postiđuje, kaže Sveti Pavao, jer ljubav je Božja razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. On se ne da natkriliti u velikodušnosti. Ili kako kaže Pavao, od koga darom preteče da bi mu se uzvratiti moralo? Tko je to njega pretekao u darovima? Ili Papa Pio XII. Napisao je encikliku Munificentissimus Deus. Nazvao ga je predarežljivi Bog. Munificentissimus Deus in na latinskom predarežljivi Bog. U katekizmu Katoličke crkve piše da je Bog naš beskrajno sklon činiti dobro. Znači, Bog je beskrajno sklon usrećivati čovjeka. Bog je beskrajno sklon uslišavati molitve. Bog je beskrajno sklon želje ispunjavati čovjekove. Jer piše u Svetome pismu da Bog ispunja želje štovatelja svojih, sluša njihove vapaje i spasava ih. Na drugom mjestu piše u psalmu, sva radost tvoja neka bude Gospodin, on će ispuniti želje tvoga srca. Ako Gospodin bude sva tvoja radost, ako ga budeš tražio svim srcem, on će ispuniti sve želje tvoga srca. Zato što je on te želje nadahnuo. Nadahnuo je, dakle, želju za pravom srećom, za pravom ljubavlju. I onom ljudskom ljubavlju i onom božanskom ljubavlju. Jer Bog se brine i za tijelo, i za dušu, i za duh.
Bog se brine i za male stvari, i za velike stvari. On nas sve misli kao dobar arhitekt, kao dobar upravitelj, kao dobar graditelj, kao dobar otac, kao dobar prijatelj, kao Bog svemogući, čije um neizmjerljiv. Piše u Svetome pismu da je njegov um neizmjerljiv. On poznaje, kaže, on određuje broj zvijezda, svaku njezinim imenom naziva. Znamo da je svemir, kako ga mi sada doživljavamo, zapravo izgleda kao da je beskonačan. Ne mogu mu nikako naći granicu, zato što ga je stvorio beskonačni Bog. Da nama pokaže svoju snagu, da mi povjerujemo. I kad malo bolje čitamo evanđelje, vidimo da su tamo stalno čudesa. Isus stalno čini čudesa, ozdravlja od svih vrsta bolesti, uskrisuje mrtve, čisti od gube, oprašta grijehe, što je zapravo najveće čudo da može čovjeka izništavila grijeha, jer teški grijeh dovodi čovjeka uništavilo, a Kristovo oproštenje ga podiže na novi život i daje mu, udahnjuje mu ponovno božanski život. Slavimo dakle blagdan rođenja Gospodnjega. To je blagdan rođenja druge božanske osobe u tjelesnom obličju od Marije Djevice u Betlehemu, a Betlehem znači kuća kruha. Betlehem na hebrejskom znači kuća kruha, jer on je kruh koji je s neba sišao da dadne život svijetu, da nijedan čovjek ne bude gladan duhovnoga, jer Bog ima neizmjerno duhovno bogatstvo i on to bogatstvo želi dijeliti. Ako drugi ljudi neće, onda sve sveci pokupe, sve oni najpametniji, najmudriji, koji očekuju od Boga velike stvari, onda oni pokupe prekrasne darove, neizrecive darove, jer većina ljudi neće, kako piše ovdje, k svojima dođe i njegovi ga ne primiše. Morao se roditi u štalici među volom, među životinjama, zato što ga ljudi nisu htjeli, k svojima dođe, njegovi ga ne primiše, nije bilo mjesta za njega u njihovim srcima, u njihovim hotelima, nego se morao dakle roditi u štali. Nije bilo mjesta u svratištu, jer on se želi svratiti u ljudsko srce, on uživa da usrećuje ljude, on kuca na vrata srca, njegova narav je neizreciva. Kaže Augustin, ne možeš izreći tu narav, i ako shvatiš, onda nije Bog. Onda nije Bog ako ti to možeš ograničenim ljudskim umom shvatiti do kraja tko je Bog. Bog je, braćo i sestre, sama ljubav, tako ga definira Sveto pismo. Ili kako kaže Sveti Pavao, on je dobrostivost i čovjekoljublje. Čovjekoljubac naziva ga istočna liturgija, istočna crkva. Često spominje u svojoj liturgiji da je Bog čovjekoljubac. On nas je došao spasiti ne po našim djelima, nego prema svojem milosrđu. Zato su ljubke po gorama noge glasonoše radosti, koji navješćuje mir, oglašava sreću, navješćuje spasenje. Govoreći Sionu, Bog tvoj kraljuje, kako kaže Izaija prorok. Govoreći Sionu, govoreći čitavome svijetu, da Bog kraljuje, da Bog vlada. Kako su recimo ljudi živjeli, ja znam obitelji u komunizmu, i bili su, težili su, ne znam ja točno, ali mi se čini da su težili da budu savršeni kršćani, da imaju savršene kršćanske brojne obitelji, katoličke obitelji, i da imaju i duhovna zvanja, jer svaka prava katolička obitelj, ako je prava, treba biti brojna i treba dati duhovna zvanja, jer neko mora služiti u crkvi, ne može biti jedna župa da ne da 100-200 godina nijednog svećenika. I onda ko će biti u toj župi, oni traže svećenika, ne žele dati nijednog svećenika, ne žele dati sina, niti žele dati kćeru u samostan, dakle, a žele svećenika da im pokapa, da krštava, da ima misu i tako dalje, što nije pravedno. Znači, ako mi želimo svećenika, trebamo dati svećenika. I kako sam vidio, te obitelji su živjeli savršeni život u komunizmu, kao da uopće nije bilo toga. Oni nisu to govorili o tome, novaca je bilo puno, rada je bilo puno, radosti je bilo puno, ništa nije nedostajalo, ništa nije nedostajalo.
Zato, braćo i sestre, nije toliko bitno ko to nama vlada, nego bitno je da vlada Bog, jer on i tako on vlada. Ovo su sve drugo pijuni, ovo su sve drugo one figure koje se miču, koje Bog miče kao u šahu, jer oni misle da oni vladaju, jer oni zapravo ne mogu ništa, ne mogu nijedno srce promijeniti, oni ne mogu nikome dati radost, oni ne mogu nikome dati pravu unutarnju sreću. Oni možda mogu dati malo više novaca, ali kog je puno novca usrećilo? Puno novca ne usrećuje, nego usrećuje riječ Božja, Sin Božji koji je s neba sišao, kojega crkva navješta svemu svijetu, jer se pojavila dobrostivost i čovjekoljublje spasitelja našega Boga. A na drugom mjestu kaže sveti Pavao, pojavila se ljubav Božja, spasiteljica svih ljudi, i poučila nas da živimo pravedno, pobožno na ovome svijetu, iščekujući blaženu nadu i dolazak slave velikoga Boga. Znači, kad mi živimo pravedno i pobožno, onda iščekujemo slavu Božju, iščekujemo njegove darove, iščekujemo njegovu proslavu. Iščekujemo da nas proslavi, iščekujemo da se on proslavi u našem životu. Iščekujemo da objavi svoje lice. Tako i svećenik, kaže sveti Grgur veliki papa, kad je on pravi pastir, kad on pastir po srcu Isusovu, mu objavljuje slava Božja kao onim pastirima koji su čuvali svoja stada, pa im se objavio anđeo i navijestio im veliku radost za sav narod, da se u gradu Davidovu rodio spasitelj. Bog je više puta govorio u Starome Zavjetu ocima po prorocima, a konačno, kaže Pavao u poslanici Hebrejima, koji smo sad čitali, konačno u ove dane progovori nama po Sinu. Znači, kad mi otvorimo Evanđelje, sam Sin Boži ona nama govori našem srcu. Govori nam lijepe stvari u našoj situaciji, uvijek nam navješćuje nešto dobro. Zato, braćo i sestre, jedino što se isplati na ovome svijetu je biti dobar kršćanin, dobar katolik, jer Bog nikoga ne iznevjeruje. Kaže sveti Pavao da je on bogat prema svima koji ga prizivlju. Bogat prema svima koji ga prizivlju. Ko unj vjeruje, na drugom mjestu, kaže Pavao, neće se postidjeti. I onda dalje kaže Pavao, Bog moj ispunit će svaku vašu želju po bogatstvu svome veličanstveno u Kristu Isusu. Bog moj ispunit će svaku vašu želju po bogatstvu svome, jer on je neizmjerno jak i bogat u Kristu Isusu. Jer Bog, braćo i sestre, žudi da usreći čovjeka, on traži čovjeka, on je došao na zemlju, dakle, da nađe čovjeka izgubljenoga i da mu objavi kako život može biti lijep, jer on je smisao, on je logos, on je riječ Božja, on je druga božanska osoba, a logos znači smisao svega. Znači, on daje veliki smisao našemu životu kad on uđe u naš život, kad ga počnemo primati pobožno u svetoj hostiji u kojoj je stvarno Krist prisutan, onda on malo po malo mijenja naš život, pobožanstvenjuje nas, daje nam jedan veliki smisao, daje nam, otkriva nam buduće stvari, otkriva nam nove stvari, otkriva nam novu ljubav, novu svoju blizinu i stalno zapravo, kako piše Izaja, izgleda da nas spasi, čeka da nam se smiluje, proviruje da nas spasi, proviruje da nas usreći i da nam dadne uvijek nove darove svoje božanske ljubavi. Braćo i sestre, riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Vječni Bog ušao je u vrijeme, uzeo je ljudsko tijelo, on koji je neshvatljiv, neizmjeran, postao je na neki način shvatljiv jer je postao čovjek i postao je malo ograničen u ljudskome tijelu. Iako kažu sveci, on je bio u kolijevci, ali istovremeno je kraljevao na nebu sa ocem. Znači, istovremeno je Bog na svakome mjestu, on je u malome Isusu, on je zapravo istovremeno sa ocem i gleda s neba čovječanstvo.
i uživa, braće i sestre, biti među ljudima. Njegova su radost djeca čovjekova. Neka nam ovaj Božić donese novi procvat duhovnog života. Jer obitelji koje su katoličke, koje se vjerne, koje se mole, osobito one koje mole krunicu, oni ostaju zajedno. Gdje muž i žena idu svake nedelje na misu, nikad se te obitelji ne rastaju, ti bračni parovi se ne rastaju, možda jedan od stotinu, ali vrlo rijetko, jako rijetko. Zato što imaju snagu koju prime u Božjem hramu. Znači, dođu u Božji hram, prime snagu i onda mogu djecu odgajati u ljubavi, mogu se voljeti, mogu opraštati jedan drugome ako dođe do nesuglasnica, mogu zajedno planirati i život im postane lijep. I onda oni zapravo shvate, kao što je Adam shvatio, kad je vidio Evu, kaže, gledaj kosti od mojih kostiju, meso od mesa mojega. Gledaj, on se začudio, on je ushićeno to rekao, gledaj šta mi je Bog darovao. Darovao mi je nešto što je netkoga koji je sličan meni, različit od mene, kao dar, kao dar. Bog nas želi obdariti u svemu, braćo i sestre, i u tome da onima koji se trebaju ženiti da im daju, da im da najboljeg mogućega. On neće dati bilo koga, on će tebi dati onog najboljeg mogućega. Ako imaš taj poziv i ako si vjeran Bogu, jer kaže Evanđelje po Ivanu, znamo da Bog grešnika ne uslišava, nego je li tko bogobojazan, vrši volju njegovu, toga Bog uslišava. Neka nam ovaj Božić donese po Zagoru presvete Bogorodice koja nam je rodila velikog kralja neba i zemlje. Neka nam donese novi procvat duhovnog života i nove darove od Gospodina.